ovako, rekao bih ono na početku da jahtaš, rekao bih vam odmah na početku da jahtaš, prijatelj moćnih hotelijera i Agrokorov čovjek, zapravo diže ručnu u svijetlu gospodarskog tsunamija koji nas tek čeka. Drugim riječima, ispunio je svoje ambicije, napustio je brod koji očito, ako ne tone, onda se barem ozbiljno ljulja. I što nam je ostavio u amanet, kako se kaže na čistom hrvatskom? Ostavio nam je jednu vrlo neozbiljnu prelazak na euro, vrlo neozbiljno osmišljen i vrlo neozbiljno proveden. Ostavio nam je inflaciju koja divlja. Ostavio nam je nikad ugroženije stotine tisuća hrvatskih građana koji već žive na rubu siromaštva. Da, ispunio ambicije, čestitam, odlazi. Iznenađen sam, jer po njegovim riječima uvođenje eura je trebao biti trijumf, to je trebala valjda biti kruna njegove karijere, a sad uoči toga odlazi. E pa pitam se zašto. Možda je odgovor upravo u ovome što sam vam rekao malo. Pa pitam se zašto odlazi, kažem vam onda u osvijet nečeg što je trebala biti kruna njegove karijere. Ili se ne slažete da bi zaista velika crtica u CV-u bi vam bilo da ste uveli jednu državu uspješnu u euro. Zašto baš u osvijet toga odlaze? Evo ja pitam javnosti, pitam vas, retorički, jer očito da odgovore nećemo dobiti. Ne vjerujete da njegov nastavnik može nastaviti njegov stavljeno? Pa teško da može, budući da mislim da nije dobro pripremljeno prelazak na euro. Dakle, dobili smo uvjerenje da kada dobijemo formalnu odluku, da će kampanje krenuti i slično. Formalne odluke su tu, čeka se još samo potvrda vijeća, od kampanje ni k, od odgovora ni o. Dakle, javnost i građani ne mogu dobiti odgovore koje traže, ministar odlazi u odsutnom trenutku. Ovo me podsjeća sve na onu poznatu, znači brod tone, a znate već ko bježe. Može li Plenkovićeva vlada nastaviti raditi nakon što je najpopularniji ministar ili je vrijeme za nove izbore? Pa mi smo se u klubu Socijaldemokrata već prije odredili time što smo potpisali inicijativu za raspuštanje Sabora i nove izbore, tako da mislim da tu dileme nema. Ako se ne varam, Plenkoviću je sad ostalo samo tri ministra od originalne postave iz 2016. Većina njih je otišla pod ili optužbama za korupciju ili pod evo, nekakvim osobnim uvjetima koji na kraju su ispali sve samo ne osobno. Ako se imate u svemu sudeći trebao biti nastavnik ministra Marića, imate li nekako saznanja o njemu, njegovom radu, kako bi mogao? Pa to je dobro pitanje. Ne bih svakome bi dao mogućnost da pokaže što zna, iako po onome što sam do sada mogao vidjeti iz medija nije da me baš ohrabruje. Činjenica da je recimo se cijepio preko reda, na to poveo i ženu i slično. To vam pokazuje koliko je to moralna osoba. A o njegovim stručnim kompetencijama zaista ne mogu govoriti. Nisam iz te struke, niti imam nikakvih saznanja o njegovom radu. Hrvatska je izgubila spor u Washingtonu protiv MOL-a, milijunska odšteta nas čeka, odnosno državu čeka milijunska odšteta i hrvatske porezne obveznike. Čija je to odgovornost, čiji je to propis najveće po vama? Pa to je dobro pitanje, ali ako se dobro sjećam, ja sam upozoravao da bi takav ishod mogao dočekati. Sve ovo oko INA je jedna velika peripetija, prošlo je gotovo desetljeće od kad je premijer na Božić najavio da ćemo ponovo otkupiti INA-u, od toga se još uvijek nije dogodilo ništa. Prema tome, za mene, nažalost, nije iznenađenje ovaj ishod. A čija je odgovornost? Pa prije svega vlade, ja bih rekao.